Grazie, onorevole Vuljanić, 1 minuto e 30. Hvala, gospođo predsjednice. Dva su razloga i dva su aspekta situacije o kojoj raspravljamo i dokumenta koje ćemo donijeti. Jedno je opravdana, principijelna i poštena reakcija na pritisak Rusije, pritisak kojim se želi spriječiti ili otežati potpisivanje sporazuma između zemalja istočnog partnerstva i Europske unije. Taj se aspekt ogleda u sadržaju onom o kojem razgovaramo i koga ćemo sutra izglasati. Drugi aspekt je da želimo pokazati vlastitu pravovjernost u odnosu na Rusiju prije sljedećih izbora i za potrebe naše domaće publike. Taj se aspekt ogledava u vokabularu, u jeziku koji koristimo. Nažalost, malo razmišljamo ovdje o situaciji u kojoj se ove zemlje nalaze i o prijetnjama koje im stoje nad glavom. Naime, Rusiju očito, i to svi dobro znamo, ne brinu demokratska ograničenja i moralna ograničenja u postupanju. Bruxelles je daleko, a prijetnje su stvarne i trenutačne. Pokazivanje pravovjernosti je ok, ali je neodgovorno ako podrazumijeva žrtvovanje tuđe kože. Nisam siguran da Europska unija želi i može u potpunosti stati iza svojih grubih riječi. Prije svega stati financijski, a onda i diplomatski. Stvari treba reći jasno i otvoreno, onako kakve jesu. Pritisak Rusije treba osuditi, takve postupke treba osuditi, ali uvijek u formuliranju toga trebamo imati na umu učinak naših riječi, ne samo na one kojima su upućene, nego i na sve druge koji se tiču. Takav bi dokument trebali donijeti sutra. Tako bi trebali razgovarati i danas. Ovako kako danas izgleda, kako sada izgleda, taj dokument i ovu diskusiju vodimo za naše birače, ne za naše istočne susjede. Hvala. Onorevole Zalewski, 2 minuty. Szanowna Pani Przewodnicząca! Prezydent Putin słusznie dostrzegł zagrożenie dla autorytarnego modelu władzy.